Pregovori između Cibalije i Igora Prijića rastegnuli su se na desetak dana. U jednom trenutku učinilo se kako su otišli u krivom smjeru, ali to je bila samo optička varka. Ugovor je potpisan. Pa je, evo, drago mi je da sam postao igrač Cibalije. Malo su se odužili ti pregovori, ali to su bile sve neke sitnice i na kraju je sve završilo na sretan i uspješan način. Cibalija je tako dobila kvalitetu više u napadačkom redu, a Prijić prigodu napokon definitivno iskazati svoj talent, još uvijek nekako nedorečen. Pa naravno da su moje očekivanja isto kao i očekivanja kluba, da ja da odigram što bolje, pomognem u nastojanju i da se vratim u prvu ligu. Prijić se Cibalijinim pripremama priključio jučer. U nebesko-plavoj slačionici zatekao je neka znana lica. Među njima je i Hrvoje Tokić, bivši suigrač iz reprezentacije Hrvatske U19. Obojica su napadači, sukladno tome i izravni konkurenti za mjesto u startnoj postavi. Hoće biti dosta prostora pokraj Hrvoja Tokića? Pa ja se nadam da hoće. Jednom smo igrali zajedno i u biti mi smo slični tipovi napadača, jedno što je malo veći, višlji i malo jači od mene. Igor Prijić će se tijekom sljedećih 5 tjedana, koliko je preostalo do početka proljetnog dijela sezone, nastojati nametnuti šefu struke Damiru Petraviću, premda je svjestan kako ga očekuje nimalo lagan posao. Pa dobro, naravno svaki igrač koji je trenutno Cibali je kvalitetan i naravno da se svi trude, radi i bore za svoje mjesto i naravno da neće biti lako. Ja sam napadač, takav tip napadača od kojeg se očekuju golovi i naravno da znam šta mi je posao i šta trebam raditi. Jesenas je nosio dres Pomorca iz Kostrene, prvog pratitelja nebesko-plavih, no bivše društvo ne smatra najvećim protukandidatom za naslov prvaka, što zbog ambicija kluba iz Župnice koje ne sežu tako visoko, što zbog toga što je Pomorac zimus oslabljen odlaskom nekolicine standardnih igrača. Po meni oni će tu biti u vrhu, ali po meni možda čak i Inter da nam je najveći konkurent. Bez obzira na tih 7 razlike? Ma bez obzira, eventualno Zagreb, ali mislim ja, po meni je Inter bolja ekipa od Zagreba. Prijić je inače s Cibalijom potpisao ugovor na 2,5 sezone do ljeta 2016. godine.